su Ivan Kopov, Stjepan Tultek, Ivan Tiček, Stanko Jerković, Mirko Štajduhar, Vedran Dumenčić. Izbornik Zlatko Putko, trener Miroslav Semeski. Pozivamo nagrađene da dođu primiti nagradu koju će dodijeliti član izvršnog odbora Hrvatskog paraolimpijskog odbora, gospodin Marijan Urbanek. Zahvalio na ovome i nadamo se da ćemo sve razveseliti sljedeće godine na ovom skupu jer imamo prvo svjetsko prvenstvo u Košicama. Odlično, hvala lijepa. Odbor izvršnog odbora Hrvatskog paraolimpijskog odbora za najuspješniju drugu športu osoba s invaliditetom u Republici Hrvatskoj proglašen je, dame i gospodo, Zagrebački športski savez invalida. Ja se zahvaljujem svima nazočnima što su došli u ovako velikom broju Hrvatskom paraolimpijskom odboru na dodjelu ovog priznanja gradu Zagrebu, našem savezu, iako doista mislim da i mnogi drugi savezi su zavrijedili ovakvu jedno priznanje, ovakvu paketu. Odlukom izvršnog odbora Hrvatskog paraolimpijskog odbora za najuspješniju momčad sportaša s invaliditetom Republike Hrvatske za 2006. godinu proglašena je streljačka reprezentacija. Čestitamo i to za 4. mjesto disciplinu teških pištolj slobodnog izbora osvojeno na IPC svjetskom prvenstvu u streljaštvu održanom u Sargansu, Švicarska. Ovdje slovno jedan aplauz. Slijedi proglašenje najuspješnije športašice s invaliditetom Republike Hrvatske za 2006. godinu. U kategoriji najuspješnija sportašica s invaliditetom Republike Hrvatske nominirani su Marija Ivetović, atletska reprezentativka, i Ana Sršen, plivačka reprezentativka. Odlukom izvršnog odbora Hrvatskog paraolimpijskog odbora za najuspješniju športašicu s invaliditetom u Republici Hrvatskoj za 2006. godinu proglašena je Marija Ivetović. Marija Ivetović zasluženo prima nagradu za prvo mjesto u disciplini skoku dalje te treće mjesto u disciplini bacanje diska kategorija F13 osvojeno na IPC svjetskom atletskom prvenstvu održanom u Asenu, Nizozemska. Marija je već ovdje na pozornici, stoga pozivamo predsjednika Hrvatskog paraolimpijskog odbora, gospodina Ratka Kovačića, da dođe ovdje do nas kako bi uručio nagradu najuspješnijoj i najuspješnijoj sportašici. I najboljoj. I najuspješnijoj. Na pozornici je za 2006. godinu. Slušaj Marija, sad će slijediti brojni intervju. Prvi intervju će dati meni sad odmah nakon ovoga, tako da se pripremiš. Evo, prvo čestitke, naput. Puno truda, puno rada. Pa je, dosta truda, dosta rada i dosta živaca između ostalog mojih trenera potrošenih. Na tome prvo zahvalim njima. Tako, ja bih se zahvalila najprije mojim trenerima, treneru Damjanu Sediću i treneru Ivanu Ivančiću i gospođi Selmi Dobrilić-Pili koja je glavna koja sam ja, to je ona u biti, znači, mene otkrila. I Hrvatskom paraolimpijskom odboru na ovoj prekrasnoj nagradi, na tome što nas prate financijski. Moralno, materijalno i tako dalje. Hvala ti lijepa Marija, čestitam još jedanput na svojoj nagradi. Možeš ostati ovdje jer uskoro za nekoliko trenutaka pridružit će ti se i najuspješniji sportaš 2006. godine. Dakle, prelazimo na posljednju dodjelu priznanja večeras. U kategoriji najuspješniji športaš s invaliditetom u Republici Hrvatskoj za 2006. godinu nominirani su
Idemo najzmjenično. Ajmo. Ti tako tražiš? Evo. Dakle, Vedran Lozanov, atletski reprezentativac. Mihovil Španja, plivački reprezentativac. Zoran Križanac, teniski reprezentativac. Josip Slivar, atletski reprezentativac. Pa kaže, odlukom izvršnog odbora Hrvatskog paraolimpijskog odbora najuspješniji športaš s invaliditetom u Republici Hrvatskoj za 2006. godinu je Vedran Lozanov. Za prvo mjesto u disciplini 5000 metara kategorija T12 osvojena na IPC svjetskom atletskom prvenstvu održanom u Asenu, Nizozemska. Pozivamo isto tako do predsjednicu Hrvatskog paraolimpijskog odbora gospođu Barbaru Fuček-Leško da dođe do nas ovdje. Ona će uručiti to vrijedno priznanje našem mladom reprezentativcu, najuspješniju sportašu s invaliditetom za 2006. godinu. Ja sam ti prepustio davno, tako nam sam ušenje mora ljubiti. Čestita. Kako mi je osjećaj, Vedran? Osjećaj predivan nakon ipak i ozljede koja me je čekala na početku 2006. godine i s kojim sam se morao boriti skoro polovicu godine. Predivan je osjećaj ovako biti proglašen u sportašu. Čestitamo još jednom od srca i puno uspjeha i u 2007.